U sljedećim epizodama serije Daleki grad, Baren će otkriti da Sadakat nije njegova biološka majka i tvrdit će da će ta zla žena biti odgovorna za sve patnje s kojima su se on i Elija suočili. Muškarac će također ispričati pravu tajnu skrivenu iza nesreće zbog koje su svi vjerovali da je izgubio život. Raskrinkana pred cijelom obitelji, Sadakat će doživjeti teški srčani udar i bit će hitno prevezena u bolnicu. Međutim, upravo će na tom mjestu na vidjelo izaći još jedna šokantna istina o njezinu identitetu. Ako želite da Sadakat plati za sva svoja zla, ostavite like. Sve će započeti kada Elija uđe u vilu s izrazito utučenim izrazom lica. Doći će do dnevnog boravka, odložiti torbu na kauč i popraviti kosu pokušavajući sakriti nervozu koju će osjećati. Cihan, koji će ući odmah nakon nje, odmah će primijetiti njezinu uznemirenost i prići joj. Elija, je li se nešto dogodilo? Čudna si otkako smo izašli. Čini se da te nešto brine, upitat će Cihan pozorno promatrajući svaku reakciju svoje supruge. Elija će otvoriti usta kako bi odgovorila, ali njezin će mobitel ponovno početi zvoniti. Gledajući u zaslon, prepoznaće isti nepoznati broj koji je zove od prethodnog dana. Iziritirana i uplašena, odgovorit će na poziv. Halo. Tko si ti? Progovori već jednom, zahtijevat će Elija stišćući telefon uz uho. S druge strane linije bit će samo tišina. Nakon nekoliko sekundi Elija će čuti teško, sporo i uznemirujuće disanje. Osjećajući kako joj trnci prolaze tijelom, izgubit će strpljenje. Tko si ti? Što hoćeš od mene? Prestani me zvati i odmah mi reci što tražiš, povikat će Elija. Ne dobivši nikakav odgovor, naglo će prekinuti poziv i baciti mobitel na kauč. Cihan će joj prići zabrinut zbog straha oslikanog na njezinu licu. Elija, što se događa? Tko je bio s druge strane linije i upitat će je. Ne znam, Cihan. Primam ove pozive od jučer. Uvijek je isti broj, ali nitko ne govori. Mogu čuti samo teško disanje, kao da je ta osoba vrlo blizu i da me promatra, objasnit će Elija nervozno. Cihan će prekrižiti ruke, a njegovo će lice postati ozbiljno. Disanje. Jesi li sigurna da to nije smetnja u pozivu i upitat će je. Sigurna sam. To nije normalan šum, Cihan. Kao da ta osoba želi da znam da je tamo, kao da me namjerno pokušava uplašiti, odgovorit će Elija stišavajući glas. Cihan će nakratko ušutjeti prije nego što otkrije nešto što će Aliju učiniti još zabrinutijom. Nisi bila jedina koja je primila čudan poziv. I moj je telefon zvonio tijekom noći. S druge strane bila je ista tišina i sporo disanje, priznaće Cihan. Ali će se oči širom otvoriti. Što mi to pokušavaš reći? Zašto mi to nisi prije ispričao? Opet nešto skrivaš od mene, i upitat će ga. Ništa ne skrivam od tebe. Mislio sam da je to bio poziv upućen greškom i nisam te htio brinuti prije nego što budem imao neke potvrde, ali sada je očito da netko pokušava napasti oboje, objasnit će Cihan. Elija će staviti ruku na usta pokušavajući shvatiti ozbiljnost situacije. Znači nisam jedina meta. Cihan, ovo je vrlo ozbiljna stvar. Tko bi nam mogao učiniti tako nešto? I upitat će ga. Još ne znam, ali tko god to bio, požalit će što je započeo ovu igru i odrješito će reći Cihan. U tom trenutku jedna od sluškinja ući će u dnevni boravak noseći veliki buket cvijeća. Gospođo Elija, ovo je cvijeće upravo stiglo za vas, najavit će zaposlenica. Cihan će se odmah okrenuti, a njegov će izraz lica postati još ozbiljniji. Cvijeće. Tko ga je poslao? I upitat će. Osoba koja je izvršila dostavu rekla je da nije bilo nikakve poruke i da je pošiljatelj radije želio ostati anoniman, objasnit će sluškinja. Elija će prići aranžmanu i ostaće paralizirana kada prepozna to cvijeće. Ruke će joj početi drhtati dok će joj se oči puniti suzama. Ovo cvijeće i promrmljat će. Što nije u redu? I upitat će Cihan prilazeći. Barem je slao točno ovo cvijeće dok smo bili u braku. To je bio aranžman koji je birao svaki put kad bi mi se htio ispričati ili me iznenaditi, i otkriće Elija. Cihan će nakratko zatvoriti oči i duboko udahnuti pokušavajući kontrolirati iritaciju. Onda netko zna značenje ovog cvijeća. Netko zna što ono predstavlja za tebe i koristi to sjećanje kako bi te uplašio, i zaključit će.
Elija će sjesti na kauč i dalje drhtavih ruku. Ali tko bi mogao učiniti tako nešto? Tko bi zvao šuteći i slao cvijeće pretvarajući se da je Baren? Njega više nema ovdje. Cihan, netko se igra s mojom boli i požalit će se. Cihan će sjesti pokraj nje i stisnuti joj ruke. Trebam te da dobro razmisliš. Osim tebe i Borana, tko je još znao priču o ovom cvijeću, i upitaće je. Elija će nekoliko sekundi šutjeti pokušavajući se sjetiti. Možda je sada kad znala. Neki od Boranovih prijatelja također su mogli vidjeti te aranžmane, ali ne razumijem zašto bi mi to učinili, i odgovorit će. Kako bi te destabilizirali i provocirali našu obitelj. Mogao bi biti netko povezan s Boranovom prošlošću ili osoba koja je bila umiješana u ono što se dogodilo u to vrijeme, i ustvrdit će Cihan. Muškarac će ustati i hodati po dnevnom boravku sve uznemireniji. Otkriću tko stoji iza svega ovoga i steću na kraj toj situaciji prije nego što se nešto dogodi, obećat će. Ne podnosim više tajne, Cihan. Jedino što želim jest živjeti u miru s tobom i s našim djetetom, priznat će Elija. I imat ćeš taj mir. Zaštitit ću tebe i našu obitelj, čak i ako se budem morao suočiti sa svima koji nas pokušaju napasti, odgovorit će Cihan odlučno. U tom trenutku Alin će mobitel ponovno zavibrirati. Umjesto poziva, na zaslonu će se pojaviti nova poruka. Elija će otključati uređaj i pronaći adresu popraćenu koordinate. Cihan, pogledaj, i zamolit će ga. On će uzeti telefon i pažljivo proučiti poruku. Gdje se nalazi ovo mjesto? I upitat će Cihan. Čini se da je to izolirana cesta izvan grada. U blizini nema kuća. U toj zoni gotovo da i nema rasvjete, odgovorit će Elija. Nema nikakvog smisla. Tko bi poslao koordinate napuštenog mjesta bez ikakvog objašnjenja, i zapitat će se on. Elija će povećati informacije i primijetiti još uznemirujući detalj. Poruka je poslana s Boranovog starog broja i otkriće. Cihanovo srce počet će kucati brže. To je nemoguće. Taj je broj deaktiviran prije nekoliko godina. Nitko više ne bi mogao koristiti tu liniju, ustvrdit će. Ni ja to ne mogu objasniti, ali poruka je ovdje. Osim toga, koordinate nisu poslane uobičajeno, bile su skrivene unutar niz brojeva, kao da netko nije htio dopustiti drugima da otkriju pravu adresu, i objasnit će Elija. Cihan će proći rukama kroz kosu i početi hodati po dnevnom boravku. To može biti samo zamka. Netko koristi ime mog brata kako bi se igrao s nama oboma, reći će. A što ako to nije zamka? I upitat će Elija ostavljajući Cihana u tišini. Što to pokušavaš reći? I upitat će je. Što ako je Baren još uvijek živ? Znam da se čini nemogućim, da je vjerojatnost vrlo mala, ali moramo razmotriti tu hipotezu, i odgovorit će Elija. Cihan će ostati nepomičano osjećajući težinu te mogućnosti. Govoriš li da bi moj brat mogao biti živ nakon svih ovih godina? I upitat će. Govorim da postoji mogućnost. Ne mogu ignorirati poruku poslanu s njegovog starog broja, pogotovo nakon cvijeća i telefonskih poziva, i objasnit će Elija. Cihan će duboko udahnuti. U slučaju da je to laž, netko bi koristio tvoje sjećanja kako bi te privukao na opasno mjesto. Mogla bi platiti vrlo visoku cijenu ako odeš tamo bez razmišljanja, i upozorit će je. Onda neću ići sama, ali moram otići tamo, Cihan. Moram otkriti istinu, pa makar to bilo posljednje što učinim, ustvrdit će Elija. Cihan će nakratko zatvoriti oči pokušavajući kontrolirati bijes i šok. Nećemo donositi nikakve ishitrene odluke. Najprije ću provjeriti adresu i poslati nekoliko ljudi na to područje. Ako mjesto bude sigurno, otići ćemo zajedno, ali sve će se odvijati na način koji ja odredim, i odlučit će. Elija će tiho kimnuti, iako će odlučnost prisutna u njezinim očima jasno govoriti da nema nikakvu namjeru odustati. Bez da par to primijeti, Fikri će stajati u hodniku i slušati cijeli razgovor. S tajanstvenim osmijehom na licu shvatit će da se njezin plan odvija točno onako kako je željela. Nemate pojma što ćete pronaći na tom mjestu, promrmljet će Fikri prije nego što ode. Kasnije će Cihan i Elija stići na adresu navedenu u poruci. Jaki vjetar udarat će u staru napuštenu zgradu, čineći da prozori lupaju i proizvode jeziv zvuk.
Cihan će hodati ispred držeći svjetiljku dok će Elija ostati blizu njega. Elija, ostani iza mene i ne udaljavaj se. Ne znam tko nas čeka unutra i upozorit će je Cihan. Ostaću s tobom, ali i ja moram vidjeti što se skriva na ovom mjestu, odgovorit će. Kada uđu u jednu od prostorija, začuće buku koja dolazi iz tame. Cihan će podići svjetiljku i ostaće potpuno paraliziran kada prepozna lik oslabljenog čovjeka. Baren, i upitaće Elija gotovo bez glasa. Čovjek će polako izaći iz sjene. Baren će potpuno izaći iz tame i zaustavit će se ispred Alije i Cihana, još uvijek iscrpljen godinama izolacije, ali s očima punim emocija. Nekoliko sekundi neće moći ništa reći. Njegov pogled ostaće fiksiran na Aliji, kao da pokušava prepoznati svaki detalj lica žene koju je ostavio iza sebe. Ostala si točno onakva kakva si bila prije, Elija. I još uvijek imaš tu snagu u pogledu, čak i kada si uplašena. Uvijek sam to divio kod tebe i sada shvaćam da ni vrijeme nije uspjelo promijeniti ono što me najviše doimalo, reći će Baren, dokazujući da njegovi osjećaji nisu potpuno nestali. Cihan će namštiti čelo kada primijeti način na koji brat gleda Aliju. Na njegovom će se licu odmah pojaviti izraz nelagode, ali pokušat će ne dopustiti ljubomori da dominira tim ponovnim susretom. Elija će ostati šokirana. Unatoč svemu, Cihan će napraviti nekoliko koraka naprijed i snažno zagrliti brata, pokušavajući se uvjeriti da je doista živ. Sve ove godine vjerovali smo da si otišao. Što ti se dogodilo, Baren? Zašto si ostao skriven i zašto nikada nisi potražio svoju obitelj? I upitat će Cihan držeći ga za ramena. Baren će spustiti pogled i duboko udahnuti prije nego što odgovori. Ostao sam na ovom mjestu dugo vremena jer se nisam mogao vratiti, a da sve ne dovedem u opasnost. U početku sam bio ozlijeđen, bez snage i okružen ljudima koji su kontrolirali svaki moj pokret. Kasnije, kada sam uspio shvatiti što se zapravo dogodilo, otkrio sam da bi moj povratak uništio stare dogovore i razotkrio stvari koje su mnogi htjeli zadržati skrivenima. Najbolnije od svega jest to što je Sadakat oduvijek znala da sam živ, znala je gdje se nalazim, primala je informacije i unatoč svemu dopustila je da svi vjeruju da se nikada neću vratiti. Elija će staviti ruke na lice, obuzeta očajem. Sve što je propatila nakon Boranova nestanka poprimit će još okrutnije značenje. Sadakat je znala da si živ i pustila je da Deniz odraste vjerujući da je izgubio oca. Dopustila je da ja nosim tu bol, da Cihan preuzme toliko odgovornosti i da cijela obitelj izgradi život na laži. Što namjeravaš učiniti sada, Baren? Ne možeš jednostavno ponovno nestati i dopustiti da ova istina ostane skrivena još dugo, reći će Elija pokušavajući kontrolirati bijes. Baren će polako kimnuti. Istina mora biti ispričana, ali ne možemo djelovati bez razmišljanja. Sadakat je imala godine da pripremi svoje verzije, uništi dokaze i uvjeri sve da tko god joj se suprotstavi, laže. Ako sada uđem u vilu, mogla bi me pokušati pretvoriti u prijetnju, mogla bi reći da sam zbunjen ili da me netko iskoristio protiv obitelji. Moramo isplanirati svaki korak i učiniti da ona sama razotkrije svoju laž pred svima, ne dajući joj vremena da izmisli izlaz, objasnit će gledajući na izmjen Saliju i Cihana. Cihan će nekoliko trenutaka šutjeti, prisjećajući se svih nedavnih Sadakatinih pokušaja da prekine njegovu vezu s Alijom. Matrijarh je izazivala rasprave, stvarala sumnje i koristila Boranovo ime kao ranu među njima. Sada će shvatiti da njegova majka nije djelovala samo zato što je odbacivala Aliju, već zato što se bojala da će sinov povratak razotkriti sve što je sakrila. Moja majka te pokušala iskoristiti da nas razdvoji, uvjerena da nikada nećemo otkriti istinu. Učinila je da se Elija osjeća krivom što je nastavila dalje. Okrenula je moje osjećaje protiv sjećanja na mog brata i pokušala me uvjeriti da izdajem našu obitelj, reći će Cihan, vidno ogorčen. Elija će prići i dotaknuti mu ruku pokušavajući ga smiriti. Cihan, ne možemo doći u vilu oslijepljeni bijesom. Sada kad poznaje tvoje reakcije i znat će manipulirati svime ako primijeti da smo nešto otkrili. Baren je u pravu. Moramo učiniti da se osjeća sigurno, kao da još uvijek ima situaciju pod kontrolom. Samo tako ćemo je spriječiti da se izvuče iz ove priče kroz još jednu laž, reći će Elija, zadržavajući čvrst pogled unatoč emotivnoj izbrci uzrokovanoj ponovnim susretom. Cihan će početi hodati po napuštenoj prostoriji i nakon nekoliko sekundi dobit će ideju. Okrenut će se prema Boranu i Aliji s odlučnim izrazom lica i organizirat ću večeru u vili.
Reći ću da želim nasamo razgovarati s majkom i da sam napokon spreman saslušati što misli o Aliji. Sadaka će vjerovati da je uspjela stvoriti probleme među nama i mislit će da tražim njezinu podršku kako bih se i zadahtao. Biće zadovoljna, opustit će gard i možda priznati dio onoga što je učinila kako bi uklonila Aliju iz mog života i objasnit će. Elija će odmah razumjeti plan, iako će i dalje pokazivati zabrinutost. Pretvarat ćeš se da sumnjaš u mene kako bi se Sadaka to osjećala pobjednički. Počet će govoriti vjerujući da si napokon prihvatio njezine optužbe. Ali moramo se pobrinuti da Baren uđe u pravom trenutku, kada ona već bude rekla dovoljno da više ne može sve poreći, odgovorit će Elija, shvaćajući da bi to mogla biti jedina prilika da raskrinkaju matrijarha pred obitelji. Cihan će kimnuti i pogledati brata. Ostat ćeš skriven do početka večere. Kada moja majka bude govorila o tebi, o Aliji i o svemu što je učinila kako bi ispriječila našu vezu, pojavit ćeš se pred njom. Želim vidjeti Sadakat kako objašnjava zašto je godinama skrivala svog sina, dok smo svi mi vjerovali u tragediju. Ovoga puta neće moći iskoristiti tvoju odsutnost za kontroliranje bilo koga i ustvrdit će, već zamišljajući utjecaj Boranova ulaska. Baren će nekoliko sekundi šutjeti, kao da skuplja hrabrost potrebnu za suočavanje s ženom koja je tako dugo skrivala njegovo postojanje. Zatim će podići lice i pokazati čvrstoću koju nije pokazao od trenutka kada je izašao iz sjene. Pristajem. Moram jednom zauvijek razjasniti neka pitanja sa Sadakat. Pogledat će me u oči i objasniti zašto me ovdje napustila. Zašto je dopustila da moj sin odraste bez mene i zašto je moju odsutnost pretvorila u oružje protiv Alije i Cihana. Nakon ove večere nitko u vili neće nastaviti vjerovati da je Sadakat djelovala samo kako bi zaštitila obitelj i reći će Baren. Elija će pogledati dva brata i osjetiti da će taj plan potpuno promijeniti svačiji život. Cihan će joj prići, uzeti je za ruku i razjasniti da, unatoč Boranovom povratku, neće dopustiti Sadakat da ponovno kontrolira njegove osjećaje. Troje će oprezno izaći iz zgrade, svjesni da moraju čuvati tajnu još nekoliko sati. Dok će Cihan pripremati večeru i pretvarati se da se ponovno zbližava s majkom, Baren će se pripremati za povratak u vilu i uništenje najveće laži koju je Sadakat podržavala toliko godina. Nekoliko sati kasnije Cihan će se vratiti u vilu i zadržati kontrolirani izraz lica kako ne bi izazvao sumnju. Kada pronađe Sadakat u dnevnom boravku, prići će joj i reći da želi organizirati večeru za to večer s ciljem da razgovaraju o Aliji i svemu što se događalo. Matrijarh će odmah podići pogled, vjerujući da njezin sin napokon počinje vidjeti Aliju na način na koji je ona oduvijek željela. Sadaka će ustati i upitati s loše prikrivenom strepnjom, i što se dogodilo, Cihan? Je li Elija opet nešto učinila? Jesi li napokon shvatio da ta žena nikada nije donijela mir u našu obitelj? Cihan će izbjeći otkrivanje bilo kakvih detalja. Razgovarat ćemo o tome tijekom večere. Želim da svi čuju ono što mora biti rečeno. Do tada mi ne postavljaj druga pitanja i odgovorit će Sadakat. Ona će prihvatiti uvjerena da će ta večer označiti Alijin poraz. U međuvremenu, daleko od vile, Baren će stajati ispred stola i odvajati dokumente, fotografije i papire sačuvane tijekom godina u kojima je ostao skriven. Na večeri Sadaka će nestrpljivo čekati da Cihan optuži Aliju pred obitelji. Cihan će osloniti ruke na stol i pogledati svoju majku. Došao je trenutak da se sve otkrije. Dugo smo prihvaćali tvoje verzije jer smo vjerovali da majka nikada ne bi iskoristila vlastitu djecu, ali danas se netko vratio kako bi ispričao istinu vlastitim glasom, reći će, čineći da pobjednički izraz nestane s Sadakatinog lica. U tom trenutku vrata će se otvoriti i Baren će ući držeći mapu s dokazima. Tišina će obaviti stol, dok će Sadakat ostati paralizirana vidjevši sina kojeg je drži daleko toliko godina. Baren će odšetati do nje i staviti dokumente pred sve. Ne pokušavaj se pretvarati da si uzbuđena. Ti nikada nisi bila i nikada nećeš biti moja majka. Posvojila si me jer ti je trebalo dijete da podržiš svoje interese unutar ove obitelji i pretvorila si moj život u instrument za osvajanje moći. Sadaka će odmah ustati, ali Baren će nastaviti govoriti prije nego što ga ona uspije prekinuti. Učinila si da patim jer si morala kontrolirati Aliju i iskoristiti moj brak kako bi sve držala zarobljenicima svojih odluka. Osoba sposobna posvojiti dijete samo da bi stekla utjecaj ne zna značenje majčinstva. Kada sam prestao biti koristan, dopustila si da svi vjeruju da sam zauvijek nestao. Matrijarh će očajnički tresti glavu.
To nije istina. Zbunjen je i izmanipuliran. Ja sam se brinula o Boranu, dala sam mu ime i dom. Ništa od onoga što govori ne može izbrisati sve što sam učinila i odgovorit će Sadakat. No njezin će glas izgubiti čvrstoću dok će Cihan pregledavati dokaze. Baren će pokazati potpise, datume i sačuvane poruke. Nisi mi dala obitelj, Sadakat. Dala si mi zatvor i zahtijevala zahvalnost za svaki izbor koji si mi ukrala. Skrivala si da sam živ, pustila si Aliju da pati i iskoristila moju odsutnost pokušavajući je razvojiti od Cihana jer nikada nisi podnosila gubitak kontrole i ustvrdit će. Cihan će ustati i stati ispred majke. Znala je da je Baren živ, sakrila je dokumente, manipulirala Alijom i iskoristila posvojenje kako bi zadovoljila osobne interese. Ovi dokazi bit će predani vlastima i ja ću je osobno pospremiti u policiju. Ovoga puta nijedan sin, nijedno ime i nijedan položaj neće spriječiti da istina izađe na vidjelo i reći će. Sadaka će se pokušati približiti, ali Baren i Elija ostaće pokraj Cihana. Matrijarh će shvatiti da je izgubila kontrolu pred cijelom obitelji, dok će sin prikupiti dokumente i pozvati zaštitare. A sada ekipo, mislite li da je Sadaka dobila ono što je zaslužila? Što mislite o Boranovom povratku? Napišite svoje odgovore u komentarima. Na vašem se zaslonu pojavljuje još jedan iznenađujući video iz serije. Kliknite na njega kako biste ga pogledali i pretplatite se na kanal kako biste primali sve sljedeće objavljene videe o seriji.